Drago mi da danas smo mogli u gradu Đakovu, u Maloj Vijećnici, na radnom sastanku ugostiti veleposlanika Republike Sjeverne Makedonije, njegovu ekscelenciju gospodina Fetaija. Neposredan povod je 11. listopad, zapravo i državni praznik u Republike Sjeverne Makedonije, vezan za dan ustanka 41. godine. Danas ćemo obići i makedonsko groblje u Budrovcima, u kojem su posmrtni ostaci preko 200 Makedonaca koji su 45. na ovim prostorima poginuli. Ali nije to sve, naravno, razgovarali smo o sadašnjosti i najviše i o budućnosti i o budućim kulturnim i drugim suradnjama Republike Sjeverne Makedonije i Hrvatske, jednako tako i grada Đakova. Naravno, nismo mogli ne prisjetiti se i našeg biskupa Josipa Jura Strossmayera i svega onoga što je on zapravo učinio i za Makedoniju i zapravo za uvezivanje Makedonije i Hrvatske. Naravno, evo, upoznat sam od strane veleposlanika i sa tijekom pretpristupnih pregovora Republike Sjeverne Makedonije ka Europskoj uniji, evo, i sa moje strane izražavam punu potporu i za bilo šta stojimo evo na raspolaganju, da možda našim iskustvima, savjetima ili u bilo kojem drugom pogledu pripomognemo da i Makedonija što prije se pridruži Republici Hrvatskoj u Europskoj uniji. Dozvolite ja na početku da se zahvalim gradonačelniku koji nam je omogućio, mi kao izaslanstvo Sjeverne Makedonije, sa mnom zajedno je i direktorica Kulturno-informativnog centra, gospođa Natalija Popovska, što nas su nam omogućili da mi dođemo tu danas na 11. listopada, koji je dan obilježavanja ustanka u Makedoniji prije 80 godina. Ovdje su u Batrovcima grobišta i spomen ploče pali ustanika protiv fašizma u to doba, s time što je Makedonija bila, znači, zajedno u bivšoj državi na strani antifašizma. Povodom ove obljetnice općina Đakovo nam je omogućila i gradonačelnik sa svojom ekipom da mi to obilježimo na najbolji mogući način. Uz ostalog smo razgovarali i o mogućnosti o produženju i produbljivanju odnosa kako u kulturnoj, tako i u ekonomskoj sferi, ne samo na nivou Hrvatske koji se već odvija između Hrvatske i Sjeverne Makedonije, nego i na nivou općine naših regija, znači Đakovo, sa općinama komparativnima u Makedoniji. Mene mi je izuzetno velika čast da mogu tu po drugi put da budem u ovom gradu, u ovoj općini, u ovoj regiji gdje se nalazi i grob i katedrala Josipa Jurara Strossmayera, gdje prije 160 godina je bilo i objavljena prva zbirka pjesama od braće Miladinovci kao jedna od osnovnih putokaza za celokupnu literaturu, suvremenu literaturu makedonskog naroda. Ja ću se samo pridružiti zahvalama gospodina Milajma Fetaja, našeg ambasadora, i jako mi je drago da smo tu i da na dostojan način obilježimo naš državni praznik danas i da označimo početak buduće kulturne suradnje i na nivou općina i na nivou države Hrvatske. Nadam se da ovo, da će biti još dobrih povoda za druženje u Đakovu i u Makedoniji sa našim domaćinima koji su nas stvarno lijepo dočekali i odvojili cijeli dan danas za nas. Hvala.